putem narodnog portala gleda narodni portal, kaže uživo. Evo, ja radim ovako, čitam, evo, neći, Šarunja, malko neće, neće, zna se gdje će, domaće je najbolji. Poruku ima i od Meša, i od Mesara, i mjesta industrije Banja. Naravno, ima dosta i mjesnica Tanasić, Blažević, ima mjesnica, sretno. Nekaj, mršimo se prodan, svaka roba ima što je.